Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji. Danas ćemo istražiti priče o nekim posebnim ljudima iz Biblije i kako su se oni nosili s teškim i radosnim trenucima u svom životu. Krenimo od Adama i Eve, prve ljudske obitelji. Iako su morali napustiti raj zbog svojih pogrešaka, naučili su važnu lekciju o opraštanju i vjernosti. Nastavljamo s Noom koji je izgradio veliki brod kako bi spasio svoju obitelj i mnoge životinje od poplave. Unatoč teškoćama, Noa je vjerovao Bogu i preživio je s radošću. Zatim imamo priču o Abrahamu koji je vjerovao Bogu i krenuo na putovanje u nepoznato. Bog mu je obećao mnogo potomaka i Avraham je imao vjeru u to obećanje. Josip je imao teške trenutke kada su ga braća prodala u robstvo, ali Bog ga je ipak blagoslovio i koristio njegove darove tumačenja snova da spasi mnoge ljude od gladi. Marija, majka Isusova, doživjela je mnogo radosti i čuda, ali i teškoća poput bijega u Egipat, ipak njena vjera u Boga nije posustala. Bartimej je bio slijep čovjek kojeg je Isus izliječio. On je osjetio radost i čudo Božje ljubavi i moći. Najveću radost svima donio je Isus svojim rođenjem i uskrsnućem. On je poticao ljude da pomažu jedni drugima i da svoje tamne trenutke pretvore u svijetle njegova ljubav i svjetlo obasjali su živote mnogih. Stoga, dragi prijatelji, neka nam ove priče iz Biblije budu primjer kako se nositi s izazovima i radostima u životu. Neka nas Isusova ljubav nadahne da budemo svjetlo drugima i da uvijek tražimo dobro u svijetu oko nas.